Za djecu je posve prirodno da sama istražuju, da traže neke nove elemente, da se izražavaju kroz virtualni svijet, da pokušaju pronaći neki svoj prostor, no događa se zapravo problem kada roditelji ostaju sa strane. Prema našem istraživanju od prošle godine EU Kids Online Hrvatska, znamo da 93% djece komunicira redovito preko pametnih telefona i da koriste pametne telefone svakodnevno u svojemu životu i to od najranije dobi. Dakle, već i djeca predškolske dobi imaju mogućnost pristupa internetu, društvenim mrežama i svim sadržajima i zato je s roditeljima važno razgovarati o tome da je dobro da se oni što više onda uključe kad su djetetu već kupili pametni telefon i u onom trenutku u kojem su oni prosudili da je to dobro, a mi im opet sa znanstvene strane kažemo da bi to bilo što bolje odgoditi, što je moguće više. Naša je preporuka da se u svakom slučaju ne treba kršiti postojeća pravila koja je zadao servis kojim se služite. Dakle, ljudi koji su postavljali u Facebooku dobnu granicu su imali razloga zašto su je tako postavljali i to je zapravo nekakva granica ispod koje ne bi trebalo ići. Naravno, ovisi o osobnim nekakvim preferencijama i željama i mišljenju trebali tu granicu postaviti više. To je sad na svakom roditelju. Međutim, naša je preporuka da kako ispod te granice nikako ne bi trebalo ići. Mnogi smatraju da tu dobnu granicu treba podići i na 16 godina zato što su djeca jednostavno naivna i premlada da bi s 13 godina shvatila što se sve potencijalno može dogoditi kada im se javi neka osoba koja se na kraju zapravo pokaže da nije onakva kakvom se predstavlja. Dijete jednostavno počne vjerovati svemu što im ta osoba kaže, odluči se potencijalno na susret s takvom osobom. Evo, posljednje istraživanje nam pokazuje da tijekom prošle godine svako 4. dijete u dobi od 15 do 17 godina koje se dopisivalo na internetu s nepoznatom osobom se otišlo s njom i naći uživo. A vi nikad ne znate ko vas čeka na tom sastanku uživo i ono što je najgore, na takve sastanke djeca zapravo ne vode nikoga. Najčešće odlaze sami, rijetko vode svoje roditelje. Dakle, istraživanje EU Kids Online nam je pokazalo zapravo da roditelji nemaju dovoljno informacija o sadržaju kojem su djeca izložena u virtualnom svijetu. Tu se primarno zapravo događa situacija u kojima dijete naiđe na nešto što ga uznemiruje, a roditelj toga nije svjestan jer dijete mu to nije komuniciralo na vrijeme. To je prva stvar. Drugi primjer koji sve češće srećemo je izraženost seksualiziranom sadržaju kada dijete samo to nije tražilo. Dakle, to su sve situacije u kojima dijete naiđe na nekakav takav primjer u virtualnom svijetu, sasvim slučajno dođe do njega i onda se zapravo uznemiri, ali ne kaže dalje ni roditeljima ni vršnjacima, ne traži zapravo na neki način pomoć. Ti prostori u kojima roditelji nemaju dovoljno informacija o sadržaju koje su njihova djeca naišla, a riječ je o mlađoj djeci, to zapravo postaju nekakvi rizični trenuci u kojima se očekuje naše puno češće i žešće sudjelovanje. I naravno da ponekad mi kada krenemo u taj virtualni svijet primjenimo i možda sustavnije praćenje djece kad je riječ o mlađem uzrastu i to je korisno. Samo naravno mi u tom istom periodu moramo razvijati puno snažnije povjerenje. Mi ne možemo konkretnim zabranama djetetu pomoći da se lakše snalazi u virtualnom svijetu. Praćenjem da. Kada govorimo o ograničavanju sadržaja djeci i mladima, važno je napomenuti da sa novim tehnologijama, novim uređajima zapravo u svakom trenutku svatko može doći do bilo kakvog sadržaja. Ono što je važno da se na neki način ograniči da djeci ispod 7, ispod 13, ispod 18 godina se prikazuju sadržaji koji su namijenjeni na njih. Istraživanja nam pokazuju da dok djeca prijavljuju da je recimo svako 3. dijete potencijalno bilo žrtva nekakvog elektroničkog nasilja, toga je svjesno tek svaki praktički 6. ili 7. roditelj, što zapravo pokazuje da roditelji ne razmišljaju i nisu svjesni svih opasnosti koje postoje na internetu. Ono što bih ja svakako upozorila da recimo prvi simptomi kako prepoznati da je netko žrtva elektroničkog nasilja slični su svim drugim simptomima nasilja. Međutim, ono po čemu se elektroničko nasilje razlikuje je da današnja djeca svaki slobodni trenutak provode uz pametne telefone i nove medije. Onoga trenutka kada dijete krene izbjegavati tehnologiju, kada počne taj mobitel misliti o sebe, to vam treba biti prvi signal da nešto s djetetom ne valja, odnosno da se nešto događa upravo na tom pametnom telefonu. Zbog toga je vrlo važno da roditelji prate svoju djecu, da oni prema zrelosti svojeg djeteta i prema svojim znanjima nastoje ne samo nadzirati, nego biti pratitelji, dakle prijatelji na tom putu, jer se djeca moraju suočiti s medijima. Mi medije ne možemo isključiti iz svojega života ni na koji način.
Za roditelji bi jednako tako bilo dobro, budući da su njihova djeca rođena u drukčijem okruženju, u okruženju novih medija i društvenih mreža, bilo bi dobro da se i oni obrazuju o medijskoj pismenosti. Da i oni nešto više znaju, a ne da guraju od sebe i da kažu jednostavno moje dijete o tome zna više, ono meni može pomoći više nego ja njemu. Ja uvijek kažem ono što danas sama djeca znaju često komentirati je da oni znaju puno više od roditelja. I onda uvijek moj prvi savjet roditeljima bude da se i oni sami educiraju novim tehnologijama. Često roditelji kažu, a kako? Djeca su jednostavno današnja djeca su djeca digitalni urođenici, oni odrastaju, rađaju se s medijima. Odraslima su mediji jednostavno uletili u njihove živote i onda ja kažem da je vrlo važno da se oni zaista moraju educirati, da moraju naučiti baratati tom novom tehnologijom, da moraju naučiti sve one opasnosti koje eventualno djeci prijete na njima i onda naravno s djecom svakodnevno razgovarati o njima. I ono što uvijek ću ponavljati, educirajte se. Danas postoji jako puno internetskih stranica koje pomažu roditeljima da se educiraju u tom području. Ono što najgore što mogu učiniti je dići ruke i reći mi smo prestari za to, nama su mediji nametnuti, djeca su s tim rođena. Jednostavno roditelji su nažalost danas primorani učiti o tome i više nego djeca, jer kažem djeca su ih učila od malena pa nekako su im prirođena za razliku od nas odraslih. I ima još jedna izrazito važna stvar, a to je da mi u društvu često percipiramo da su najugroženija, najranija djeca. Dakle, ono kad gledamo recimo uzrast predškolske dobi ili prvih nekoliko razreda osnovne škole. Istraživanje EU Kids Online nam pokazuje da se djeca sa rizičnim sadržajem u pravilu najviše susreću u dobi od 15 do 17 godina. I tada zapravo smo mi kao roditelji najmanje prisutni. Tada u školi najmanje uče o medijima. Tada najmanje zapravo razvijaju zapravo to svoje područje znanja i vještina. Mislim da je to važno naglasiti, da djecu treba neprestano pratiti u kretanju kroz njihov virtualni svijet, da trebamo se puno aktivnije postaviti prema tom problemu i na vrijeme osvijestiti sve rizike kojima su oni izloženi, pri čemu ne treba reagirati u strahu i panici. Roditelji često rade pogrešku da zapravo kreću iz te perspektive da žele apsolutno zaštititi svoje dijete, što nikada dovoljno ne možemo, već treba puno više naglašavati važnost razgovora. Sva su naša djeca izložena potencijalnom nasilju 24 sata dnevno ako imaju pametni telefon, 7 dana u tjednu. I to vam ponavljaju zapravo svi stručnjaci. O tome govore i psiholozi i pedagozi. Zato bismo se trebali vratiti jednom zdravom obiteljskom odgoju. U tom odgoju, osim razgovora s djecom, važno je naše ponašanje. Ono što bismo htjeli je kako je u narodu je već poznato da ne treba gurati nož u prekidač za struju i na taj način testirati. Na isti način treba zapravo rukovati s internetom. Da je to prekrasan medij, da je to prekrasan alat, globalna svjetska mreža koja nam je dopustila, to jest dozvolila napredak koji do sada nije bio zabilježen, međutim ne dolazi bez svojih rizika i opasnosti kojih svatko treba biti svjestan.